A koliko vlada snažno stoji na braniku zaštite potrošača, govori ova lijepa priča iz Italije. Jedna rola ima 42 metra, druga ima 14. A što ste išli mjeriti? A išao sam mjeriti. S metrom? Pa dalje. Jer kada se vratio iz šopinga u Italiji, nije se mogao načuditi, pa je krenuo mjeriti, brojati listiće, vagati. Rola papira iste marke i cijene u Hrvatskoj ima 69, u Italiji 147 grama. Italijanski toaletni papir je bio puno kompaktniji, bio je teži više od duplo, imao je 360 listića, ta jedna rola, naš je imao skromnih nekih 150 ili 152, tako nešto. Dakle, mi smo samo na jednom pakiranju zakinuti za 300 metara proizvoda. Računa da bi jedno domaćinstvo koje troši pakovanje na tjedan u godinu dana u Italiji dobilo 15 km toaletnog papira više. Dakle, što iz ovoga možemo zaključiti? Prije svega, da radno mjesto predsjednika Županijske skupštine čovjek ostavlja dovoljno vremena da stigne brojati listiće u rolama toalet papira. I drugo, da nas naša sranja koštaju 3 puta više nego Talijane njihova. Doduše, ima razloga zbog čega su kod nas role toalet papira manje. Mi imamo čovjeka za to. Ja sam toliko, da ne kažem čega, pojao ovih 6 godina mahom tuđih, da mi je toga dovdje.